Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Tema su danas objektivi. U fotografiji objektivi služe za hvatanje svjetla, a to čine uz pomoć sustava leća koje su grupirane u više elemenata. Sve te leće nalaze se u metalnoj tubi. Objektive smo podijelili u nekoliko kategorija, pa kažemo da postoje normalni, širokokutni, telefoto, zoom objektivi. Postoje nekakve posebne kategorije kao na primjer makro ili tilt shift objektivi. Normalni objektivi. Vidni kut tih objektiva odgovara onome što vidi ljudsko oko. Primjer je upravo ovaj objektiv sa kojim snimam ovaj video. Širokokutni objektivi imaju široki kut gledanja i veliku dubinsku oštrinu. Telefoto objektivi imaju mali, odnosno uski kut gledanja i malu dubinsku oštrinu. Zoom objektivi mogu imati karakteristike sve ove tri kategorije. Kad pričamo o objektivima, mi spominjemo žarišnu duljinu, odnosno focal length. Što bi bila žarišna duljina? Žarišna duljina to je udaljenost od leće do žarišne točke, s time da u žarišnoj točci je fotografija, odnosno slika, beskonačno oštra. Spomenuli smo zoom objektive. Pravilno mi ih zovemo objektivi promjenjive žarišne duljine. Svi ovi drugi objektivi su takozvani fiksni objektivi, odnosno objektivi fiksne žarišne duljine. Kako žarišna duljina utječe na fotografiju? Pogledat ćemo na tri primjera. Koristit ćemo tri objektiva, odnosno tri žarišne duljine. To je 24, 50 i 85. Evo nas u foto primjerima kako žarišna duljina, odnosno vrsta objektiva utječe na fotografiju. Prvi primjer je fotografiran sa širokokutnim objektivom, žarišna duljina 24 mm i normalno prvo što vidimo da je dosta toga uhvaćeno u kadru, da je ta dubinska oštrina jako velika. Idući primjer je fotografiran sa 50 mm, znači normalni objektiv, normalna žarišna duljina. Vidimo da je kut gledanja, odnosno vidno polje objektiva, da je puno uže. I primjer sa 85 mm, znači vidimo jedno usko vidno polje i malu dubinsku oštrinu. Kod objektiva je jako važno znati pročitati oznake na objektivima. Postoje standardne oznake, a postoje i oznake proizvođača. Oznake proizvođača bi možda bile kakvu vrstu stakala za leće taj objektiv koristi. Isto tako da li taj objektiv koristi nekakvu vrstu stabilizacije slike ili ne. Standardne oznake to bi bile oznaka žarišne duljine, oznaka svjetlosne jačine, odnosno najvećeg otvora blende, dijametar filtera kakav možemo staviti na taj objektiv. I naravno da li taj objektiv je za ručno fokusiranje ili nam daje mogućnost autofokusiranja. Daću vam jedan primjer. AFS Nikkor 200-500 mm 1:5,6 EED. Šta mi možemo saznati o ovom objektivu? Prvo možemo saznati da taj objektiv ima autofokus servo, znači daje vam mogućnost automatskog fokusiranja. Proizvela ga je tvrtka Nikkor, odnosno Nikon. Promjenjive žarišne duljine 200 do 500 mm stavlja ga u kategoriju telefoto objektiva. 1:5,6 kaže nam da je to njegova svjetlosna jačina. Najveći mogući otvor blende je 5,6. E je oznaka proizvođača, isto kao i oznaka ED. E je oznaka serije, a ED je oznaka stakala leće. U jednom od sljedećih videa malo ćemo se detaljnije posvetiti upravo načinu i sustavu fokusiranja, kao i svjetlomjeru. Vidjet ćemo na koji način možemo izmjeriti to svjetlo koje nam prolazi kroz objektiv. A za svi u vas jedna zamolba. Please click like and subscribe. Vidimo se.